Prema definiciji ovisnosti sanje kada bez nečega ne možemo funkcionirati. Kada se spomene ovisnost, svima nam na pamet prvo padaju droge, iako je u današnje vrijeme spektar, nažalost, vrlo širok. Koliko je zlouporaba droga raširena ne samo kod nas, već i u svijetu, govori činjenica da je ustanovljen Međunarodni dan borbe protiv zlouporabe droga i nezakonitog prometa drogama. Na području Osječko-baranjske županije situacija je po ovom pitanju zadovoljavajuća. Konkretno, znači, mogu reći brojke za prošlu godinu. Po pitanju neovlaštenog posjedovanja droga, tada smo imali oko 250 prekršaja, a ove godine, znači za ovaj period od 1. siječnja do lipnja, oko 140 znači prekršaja neovlašteno posjedovanje droge. Poznato je da nisu sve droge jednake, pa se čini i kako po pitanju težine možemo biti zadovoljni. Najzastupljenija vrsta droge je kanabis, odnosno marihuana. Ona se upravo najčešće zatiče, pogotovo kod mlađe populacije na terenu. A ove ostale, kako kažete, teške droge zna i toga biti, ali ne toliko često i ne u tako velikim količinama. Nažalost, to ne znači da možemo biti mirni kada je u pitanju trend ovisnosti, jer droge su izgurale neke druge vrste, možda i opasnije. Ono što sada predstavlja problem su ovisnosti o novim tehnologijama, o modernim tehnologijama i općenito ovisnosti o ekranima. Shodno tome smo koncipirali zajedno sa Zavodom za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije i jedan preventivni projekt koji je upravo u tijeku, koji prevenira kod srednjoškolske populacije upravo tu ovisnost o ekranima. U medicinskom smislu ovisnost se definira kao kronična i recidivirajuća ponavljajuća bolest, a može biti psihička, fizička ili kombinacija ova dva vida. Stručnjaci kažu kako je psihički vid puno teže izliječiti, pa prevenciju ističu kao najbolji izbor. Osnaživati mlade ljude, dakle davati im nekakve životne, socijalne vještine kako bi oni pronašli unutrašnju snagu, unutrašnju motivaciju da se odupru ovisnostima o modernim tehnologijama, isto tako ih educirati kako se ta moderna tehnologija koristi na pravi način. Ona je dakako korisna, ali ono što treba svakako paziti da ne preraste u ovisnost. Nije ni malo jednostavno ograničiti nešto što je dostupno na svakom koraku, legalno i manje više besplatno. Prate na tim društvenim mrežama i općenito na internetu. Ono što je recimo za srednjoškolsku populaciju 2 sata pred ekranima je nekakav optimum, odnosno nekakva gornja granica, jel? Naravno, teško je to ograničiti budući da oni svi imaju mobilne telefone, ali kažem, kontrolom i praćenjem sadržaja može se puno toga postići. Uz ovu ovisnost tu je i klađenje koje sve više uzima maha. Mi inače u Hrvatskoj imamo epidemiju problema o ovisnosti o kockanju, dakako tu su i kladionice i kockarnice, automat klubovi, imamo ih na svakom ćošku, reklamiraju se redovito, dakle imamo jednu neuređenu situaciju što se tiče reklamiranja priređivača igara na sreću. Uz ove novitete idu i oni po pitanju droga, a riječ je o sintetičkim drogama. Veliki problem sa sintetičkim vrstama droga je bio unazad 4-5 godina, jer je zapravo bio problem zakonska regulativa. Ali išlo se na hitne izmjene i dopune zakona i zapravo je tada smo tome stali na kraj. Tako da u zadnje vrijeme takvih vrsta droga, pogotovo kada je riječ o osvježivačima zraka, koji su tako bili deklarirani zapravo, njih trenutno nema na tržištu, ali pitanje je samo vremena kada će se pojaviti ili kada će se pojaviti nešto slično tome. Kao i kod mnogih drugih bolesti, a ovisnost to jest, prevencija je ključ svega. Komunikacija i razgovor, posebice se to odnosi na roditelje i djecu, može puno toga spriječiti.